kad idete pregovarati za neki novi kredit ili idete, ne znam, očekujete od vašeg dužnika koji vam duguje novce da vam konačno to vrati, idete razgovarati s tom osobom, ali ćete imati energiju preusmjerenu na svoju stranu. E pa to je, gospodo, razlika ići spreman ili ići nespreman. To je vrlo bitna stvar. Jer htjeli vi, ne htjeli, to se neće često kosi sa razumom, znate. Ali znate što ću vam kazati? Energije i moj ili vaš razum. Mali briga energije za razum. Energija ide, energija prolazi, a vi i ja možemo misliti što nam god drago. Međutim, ako vi preusmjerite energije za novac u ovom slučaju, onda će novca i biti, da se mi razumijemo. Jer možemo mi pričati o recesiji, možemo mi pričati o krizi u eurozoni, možemo mi pričati o našoj Hrvatskoj, ali je činjenica da postoje ljudi koji imaju love, a činjenica je da postoje ljudi koji nemaju love. A ja ću vam sad nešto otkriti. Ti ljudi koji imaju love, jedina razlika je da su oni već u sebi imaju pozitivnu energiju za financijske situacije. To je razlika. Vi toga nemate i zato trebate Afroditu da vam tu energiju preokrene. Znači, ja koji radim za eliminaciju uroka, kao što znate, ako imate nekakav urok, da li je financijski, da li je poslovni, da li je ljubavni ili koji kakvi drugi obiteljski, kada to spalim i uništim, preokrenim energiju. Znači, ti uroci onda nestanu. Tako i ovo sa novcima. Ako vi hoćete imati ili želite novac, pa gospodo, imat ćete novac ako ga želite iskreno imati. Ali ako hoćete, znate li da vam nešto kažem kako to funkcionira? Pa ste dobro, stvar je jednostavno. Znači ovako, mi sada mislite, ha, nazvat ću Afroditu, idem je nazvati, a što ako ja, čim već počnete što ako vi šaljete u kozmos negativne sumnje i zaboravite na novac. Znači, morate biti uvjereni što hoćete, morate biti direktni, konkretni i staloženi, organizirani. Afrodita je tu na 064 607070. Ako budete, oču neću, drž ne daj.